Biti će ovo super video, 5-6 kripto tema, pričat ćemo malo o Binanceu, neko moje viđenje, još situacije koje moram staviti na ovo, još neke druge vijesti. će dosta zanimljivo, ostanite do kraja, ali otvorio bi s ovim. Otvorio bi s ovim, ima jedna dobra rečenica, doći ćemo do nje, međutim, ovo je 10 uplatnica, subota, 2 sata popodne, da bi ispunio ovih 10 uplatnica, trebao sam sjesti tamo u kafić, pored pošte, uzeti paper i olovku i trebalo mi jedno pola sata sigurno da to sve poispunjavam ono apsolutno sve dođem u poštu pošta naravno ne radi jer je već prošlo dva sata uh, u zadru i jedva nađem poštu koja ja radi u Zadru, pa sjeo u auto, pa otišao u taj veliki shopping centar, pa došao tamo u tu poštu, pa čekao još 15-20 minuta jer ispred mene bilo troje četvora ljudi. E onda kad sam došao na red, onda je teti to je trebalo još jedno 15 minuta da sve te uplatnice uh, unese, da ja to platim i tako dalje. Više od sat vremena je meni trebalo od trenutka kad sam uzeo prazne uplatnice do trenutka kad sam napokon iskrširao lovu i kad je to bilo plaćeno. Sat vremena. Prošla je subota popodne, prošla je cijela nedjelja već, ponedjeljak ujutro, buđenje, oko 9 sati, 10 odem da vidim da li su računi proknjiženi, ono što sam trebao platiti, ljudi mi govore, mi ovdje vidimo da još ništa nije plaćeno. I zato ljudi, ima ona dobra rečenica koja kaže za ovakve stvari, Bitcoin solve this. Bitcoin lighting network, Bitcoin kripto, blockchain, budućnost koja dolazi. Ovo, ovo danas, Ove uplatnice koje držimo u ruci, za nekoliko godina ćemo o tome pričati kao o tipkanju SMS poruke, ali na one stare mobitele, znate, ono na tipci kad imate A, B, C. Pa ako želite B morate dva puta stisnuti, ono, ono tipkanje old school poruka. Ali uglavnom, vratit ćemo se. Vratit ćemo se na te teme. Međutim, sada moramo, prva misao jutros, prva misao za Binance, meni padne na pamet rečenica, uh, ja ti moram nešto naći. Rečenica ja ti moram nešto naći, ustalila se ovdje na Balkanu u zadnjih 20 godina, sigurno. Ovaj, to vam je kad imate pekaru, mesnicu, ugostiteljski objekt, neki dućan i tako dalje, i onda vam dođe državni inspektorat. Onaj u odijelu, u cipelama, sa, sa rokovnikom i tako dalje, i njega šef poslao, on danas mora ispisati kazne. I on dođe tebi u kafić ili bilo gdje, nemam pojma ko se s čim bavi, i ti kažeš, nemoj, brate, hranim deset radnika, preživljavam jedva, borim se, nemoj me sad još i ti zatvoriti, kako ću? On kaže, gledaj, ja ti moram nešto naći. Ja ti moram nešto naći. I onda tamo zapiše da utičnica nije na pravoj visini, da ti fali neka naljepnica, uh, udariti 300-400 eura kaznu, ti ćeš tim preživjeti nekako s tom kaznom, a on će on je ispunio svoju normu, tamo je odradio posao i show must go on. Binance i sve ovo što se događa. Što ako smo sad došli do te faze, ja ti moram nešto naći. Kužite, oni godinama surađuju sa regulatorima, oni su mjenjačnica broj jedan na svijetu, jel tako? Gigant, gigant, znači mega, mega gigant. Što ako je i ovo sve izrežirano, na primjer? Kužite što ako je i ova sad ovaj udarac izrežiran baš zato da sad sruše još malo cijenu bitcoina pa da oni opet tko zna kakve, kakvu lovu okrenu i tako dalje međutim ne samo to nego što ako su oni imali tu, to, to u fascikli u ladici sve spremno i, i znali su ok gledajte svi oni sjede za istim stolom tamo gdje se karte dijele i znalo se, isto kao što je bio nedavno ova minjašnica, evo vam 40 miliona i stvar zaboravljena. Više ih niko ne spominje, platili su 40 miliona dolara kaznu. Međutim, Binance, što, Binance je ipak velika priča, treba biti velika kazna, treba biti nešto veliko da ih, da ih načemo, tako. Banke su platile milijarde dolara kazni do sada, pa niko o tom ne priča. Međutim, za kršenje pravila ova, za pranje novca, za, za ne postoji kazna koju banke nisu platile u milijardama. Pa niko ne priča. Međutim, sjede oni za stolom, to je moja pretpostavka. Vi recite što god vi mislite, dolje u komentare uvijek, ako ste subscriber, ako stavite like i komentar, onda uvijek idete u izvlačenje za novčanik. Međutim, a, i sad, kada tempirat kaznu? Kužite, ovaj mu kaže, daj cizi, brate, došao si na tapet, moramo sad malo i vas gaziti. A ovaj je pre, prejak, preutjecajan, razumijete? I, ovaj, I oni kažu, kad je najbolje tempirat kaznu? Da ih ono oderemo, da plate u milijunima milijunima dolara kaznu ako treba, poljuljat će ih, neće ih uništiti. Međutim, kad je taj trenutak najbolji? Znate kad po meni? Pred bull run. Pred bull run. Zašto? Zato jer ako sad Binance ovdje, ovo će sad trajati malo ta protezanja, naklapanja, borbe, ove, borbe, one. Međutim, ako oni njima odaru kaznu tipa 100 milijuna dolara, najveća kazna u povijesti kripta, Binance ovo, Binance ono i dogodi se paralelno sa tim objavama, tih kazni i tako dalje, možda izgube licencu za neku državu, može biti bilo što, ali onda se dogodi u tom trenutku, krene bull run, mi, mi pazite, na, mi smo, a, prošla su već 3 mjeseca od ove godine, nama je ostalo još jako malo do halvinga, ko zna kad će nova euforija i ovaj, iz, što vi mislite kad Bitcoin probije 40 tisuća, pa 45 tisuća, pa 50 tisuća, pa 55 tamo, da li će iko više pričati o tome, da li će ikome biti važno uopće da je taj Binance platio kaznu prije godinu dana 50-100 miliona dolara, što je njihova možda dvodnevna, trodnevna zarada. Vama zvuči jako veliko, ono, 100 miliona dolara. Mada je milijardu, kužite, oni to u jednom kvartalu sve vrate i još su čisti i idu dalje. Oni moraju doći na tapet, oni moraju nešto platiti i taj u odjelu, u cipelama, on mora nešto naći da opravda svoj posao svom šefu da radi svoj posao. Karikiram samo u ovom slučaju je to država, institucije i tako dalje. Tako da neka sad moja pretpostavka, ovo je pretpostavka, nije, nemojte se hvatati za ove moje rečenice da, da je to mišljenje koje vi trebate prihvatiti, to je samo moje mišljenje. Moje mišljenje je da će oni svakako negdje morat platiti kaznu, da će ih morat negdje nagaziti, da će ih morat negdje stisnuti i da će sigurno doći na tapet kao i mnogi koji su došli na tapet i nema onoga ko nije platio kaznu. svaćete nema, isto kao što nema vlasnika malog kvartovskog kafića koji nije barem 50 eura kazne platio jer je izašao sa terasom pola metra izvan dozvoljenih gabarita ili, je, ili zato jer mu je glazba svirala 5 decibela više ili zato jer je radio 15 minuta iza ponoća, nije smio pa, pa je platio kaznu taj, tu jednu večer za tu jednu noć, ali show must go on, 365 dana se radi. Tako je ovo. Vrijeme je došlo za naplatu i Binance će vjerojatno nešto morati platiti i to će se bombardirati danima i noćima vijesti i tako dalje. Međutim, prije što krenemo na sljedeće teme, svakako preporuka uvijek imati na više minjašnica naloge, ne držat sve na jednoj ako već ne volite držati novčanike, ništa na novčanicima, ili otiđite u neki shopping center, otiđite negdje, nabavite si neki novčanik, sklanjajte sve na sigurno, ali to je ipak odluka na vama. Idemo mi dalje lagano proći još neke, neke, sitne, neke sitne temice, svakako, svakako bih volio skrenuti pozornost, ja sam pričao, Pričao sam, spominjao sam i tako dalje, već MoneyGram i Stellar i cijelu tu priču oko njih, međutim, ovaj, evo opet super, MoneyGram se po pohvalio na svom službenom Twitteru da su osvojili veliku nagradu i tako dalje i, i, i ovdje su se znači pohvalili. Znači sa digitalnim voletom u, u partnerstvu sa Stellarom, znači oni su sa Stellarom ovdje u partnerstvu, ja sam na kanalu već nekoliko puta spominjao Stellar XLM, znači Stellar Lumens a, u svojoj tehnici Dollar Cost Average petkom koju obrađujem, sam počeo i kupovati Stellar, znači to je svaki petak rubrika kad kupujemo ovaj kriptovalute to radim na mjenjačnici bybit tako da ako želite ispratiti to imate tu negdje dolje vam je bybit pa možete ovaj si napraviti čisto da vam je lakše da vam je lakše pratiti tu rubriku ako koga zanima. Međutim, ono što želim reći, kad smo već krenuli u ovu priču sa, sa Gremom. oni su inače veliki konkurenti jedni drugima, Western Union i, i Grem i, i tako dalje. I sad jako zanimljiva stvar dolazi iz Argentine. Western Union u Argentini, koji je inače veliki konkurent MoneyGramu, u Western Union su počeli ostajati bez novca. I onda opet dolazi Bitcoin zajednica i ono pečat doslovno Bitcoin fix this. Ili ćeš nam se pridružiti, ili ćeš izgubiti u ovoj priče. A ono kažu, znate kako kažu? Ako ih ne možeš pobijediti onda im se pridruži. I zašto baš krećem sad s tom rečenicom, ako im se ne možeš, ako ih ne možeš pobijediti, onda im se pridruži. Zbog, zbog ticket mastera. Ja sam ovdje na kanalu u zadnjih sedam dana u tri navrata, u tri videa pričao o Ticketmasteru, kako Ticketmaster ima a, velikih problema, kako su fanovi razočarani, kako se očekuje da će se pojaviti kompanija koja će sa NFT-evima riješiti taj problem i jednostavno izbaciti Ticketmaster iz igre. Ticketmaster koji je jedan od najvećih svjetskih sustava za prodaju ulaznica. Međutim, Ticketmaster je isto shvatio tu rečenicu, ako ih ne možeš pobijediti, onda im se pridruži. I sinoć je prenesena jedna brutalna, brutalna vijest, a to je da će Ticketmaster omogućiti značajku, feature, koji će umjetnicima dati znači prioritet. Pri, koji će dati umjetnicima mogućnost da oni daju prioritet a, svojim fanovima, najvjernijim fanovima koji imaju njihov NFT. I sada ako ste vi fan neke, nekog DJ-a, neke velike zvijezde, neke grupe i tako dalje, imate njihov NFT i oni rade koncert u vašem gradu i u tu dvoranu može stati 20.000 ljudi samo a 100.000 zahtjeva je za ulaznice. Znači, 80.000 ljudi će ostati bez karte. Međutim, sada će ovaj sustav omogućavati da ako vi imate NFT i, i, i vi ste lojalan fan od tog benda, od tog izvođača i to ste pokazali kroz to što posjedujete NFT, e, vi ćete imati taj priority mogućnost da ste 100% sigurni da ćete vi imati kartu. Sličan primjer je recimo evo, da se bacimo na sport, uh, hajduk recimo, kad ima velike utakmice, kad je potražnja prevelika za karte, uh, vi imate prednost, na primjer, prva dva dana karte mogu kupiti samo članovi hajduka, na primjer. A tek onda svi ostali. S tako i ovo. Imate NFT, Ticket master će vam sada moći dati prioritet. Tako da ovo je super stvar. Moraju će se ljudi mijenjati i gotovo. Ima jedna jako zanimljiva rečenica koju sam vidio na, na redditu. Kaže, ako ste pod stresom, zbog cijena kriptovaluta koje imate, znači u ovom trenutku ako ste pod stresom svaki dan provjeravate stanje, provjeravate koliko imate, hvata vas panika, ajme majko, što će se događati, koliko imam, jesam gore, jesam dolje, kaže imajte na umu sljedeći podatak, Bitcoin je u samo dvije godine ljudi. U dvije godine, nama to zvuči ono, samo kad ti neko kaže samo dvije godine, ono, ti se u glavi, mislim, živiš od danas do sutra, prosječan čovjek, kako to misliš dvije godine. U dvije godine sa 3.200 je Bitcoin otišao na 69.000. Zamislite vi kako je to putovanje. Ethereum sa 88 dolara na 4.800. Sa 88 dolara na 4.800. Kužite? Znači nekaj je kupio jedan Ethereum za 88 dolara, on ga gleda na stanju, 4.800 mu urijedi. Ali nakon dvije godine, ne nakon dva dana. Znači nema očekivanja od danas do sutra. Neki, neki altovi su radili puta 50 u te dvije godine. Tako da, ko je spreman sada raditi kvalitetno, istraživati projekte, prepoznati, naučiti kako prepoznati neki dobar projekt i dati mu povjerenje i čekati ga dvije godine. Da li ste vi spremni čekati dvije godine projekt? Napišite mi u komentar, možda neko dobije i nagradu. Vidimo se u idućem videu. Hvala na povjerenju koju ste mi dali. Vidimo se.